Isus se otkriva svetoj Brigiti o načinima na koji kao vjernici možemo skvrniti svoje krštenje. Isus se govori: ja sam stvoritelj, jedno božanstvo s Ocem, Duhom Svetim. Ja sam onaj koji je govorio prorocima, kojeg su čekali. Uzeo sam tijelo bez grijeha i požude, ušavši u utrobu djevice, poput sunca koje sija kroz najsjajniji dragulj. Kao što sunce ne oštećuje staklo ulazeći u njega, isto tako djevičanstvo djevice nije izgubljeno kad sam preuzeo čovječost. Tjelovio sam se na takav način da nisam napustio sve božanstvo. Nisam bio ništa manje Bog s Ocem i Duhom Svetim. Iako sam bio u utrobi djevice u ljudskoj prirodi. Baš kao što sjaj nikad nije odvojen od vatre, tako moja božanstvenost nikad nije odvojena od moje ljudskosti, pa ni u smrti. Dopustio sam da moje čisto bezgrešno tijelo bude ranjeno, od stopala do glave, za sve grijehe čovječanstva. A sad se svakodnevno to isto tijelo na oltaru nudi, kako bi me čovječanstvo voljelo i češće se sjećalo mojih velikih dijela. Ali zaboravljen sam potpuno, zanemaren, prezren i protjeran kao kralj iz vlastitog kraljestva, a na čije mjesto su stavili najopakijeg razbojnika. Želio sam da moje kraljevstvo bude unutar čovjeka. Po pravu trebalo bi tako biti, jer ja sam kralj, gospodar nad njim, jer sam ga stvorio i otkupio. No čovjek je prekršio, skrnavio vjeru koju mi je obećao u svom krštenju. Prekršio i prezrao moje zakone i zapovjedi koje sam mu propisao i objavio. Voli svoju volju više, a mene odbija čuti. I tako uzvisuje razbojnika, đavla iznad mene i njemu daje svoju vjeru. Vidimo ovdje da nam Isus otkriva da oskrnaviti svoju vjeru i krštenje možemo kad prekršavamo i prezremo Božje zakone i zapovjedi koje nam je propisao objavimo. Svaki put kad biramo svoju volju i odbijamo Boga čuti. Isus dalje nastavlja. Zli krade za sebe putem zlih kušnji, loših savjeta, lažnih obećanja. Lovi ljudsku dušu koju sam ja otkupio. Ali on to ne čini jer je jači od mene. Jer ja sam tako moćan da sve mogu jednom riječu. I tako pravedan da i kad bi meseci pitali ne bih učinio ni najmanje protiv pravde. Ali budući da čovjek ima slobodnu volju, on svevoljno odbacuje moje zapovjedi. Tako se pokorava zlu. Jedino ispravno je da tad iskusi njegovu tiraniju i zlobu. Ja sam tog đavla stvorio dobrim, ali je pao svojom vlastitom zlom voljom i postao je, da tako kaže, moj sluga za nanošenje osvete onima koji rade zlo. Toliko sam prezren, a još uvijek sam toliko milosrdan da svakome tko moli za moju milost i ponizi se i zatraži oproštenje, bit će mu oprošteni grijesi i ja ću ga spasiti od đavla. Ali ja onima koji me i dalje preziru, hodit ću i svom pravdom, zadrhtat će tad. Ali ti, kćeri moja, govorim ti u duhu, voli me svim svojim srcem, ne kao što voliš svog sina ili kćer, nego više od svega na svijetu. Jer ja sam te stvorio, ni nijedan moj ud nije bio pošteđen u patnji za tebe. Toliko volim tvoju dušu, da bi činio sve radije nego da te izgubim, pa i ponovno razapeti. Ponašaj moju poniznost. Bio sam odjeven u ružne, jadne dronjke, stajao sam gol, čuo svakakve uvrede, smijavanja. Uvijek daj mojoj volji prednost pred svojom vlastitom. Jer tvoja Gospa, moja majka, od početka do kraja, ona nikad nije htjela ništa osim onoga što ja želim.
Budeš tako živjela, sve svjetovno postaće ti gorko i požude poput otrova. Počivat ćeš u mom naručju. Sjećat ćeš duhovni užitak. Ne misli ni na što i ne želi ništa osim radosti koju posjeduje imati mene. Voli mene samog, imat ćeš sve što želiš u izobilju. Nije li zapisano da se ulje udovice nije smanjalo sve do dana kad je Bog poslao kišu na zemlju? Ja sam pravi prorok. Ako vjerujete mojim riječima i slijedite ih, vaše ulje nikada neće nestati za vas u vječnost.